ima neki srpski duple uvlakač A.C. vučića našeg hrvata na privremenom radu u srbiji koji jelte da bi se još malo dublje uvukao aci pravi incidente po hrvatskoj umjesto da ode u grčku ili crnu goru na more došao čovjek ovdje i sad cijeli skandal oko toga što je išao na grob olivera dragojevića i tamo je, kaže, ostavio nekakvu knjigu Slobe Miloševića. Brate, mili, ako Slobo Milošević u stanju napisa dvije rečenice svaka čast, ali je smiješno da takvu nekakvu knjigu daješ i ostavljaš na grobu čovjeka koji se apsolutno nije zanimao za politiku, jedino što je činjenica da nikad više od 90. do svoje smrti nije otišao u Srbiju pjevati. Za razliku od nekih Hrvatina što se držali za sisu pa odmah potrčali zaraditi pare, dakle njemu očito pare nisu trebale. Ono što je vrlo čudno, naime taj novinarčić je neki zamjenik urednika negdje, negira genocid u Srebrenici i slično. Dakle, jedan bjedni dupe u vlakaču Acin. On nije glup on je obrazovan on ima što za reći ali to što kaže je jad i bijeda naime žalosno je novinari inače u svijetu su vrlo utjecajni u svojim zemljama recimo svjetski je trend već barem deset godina su ovi krimići koje pišu najviše švedi je li to je svjetski trend i 75% tih pisaca, tih krimića su novinari. Zašto? Zašto su novinari pismeni? Zato što znaju svoj jezik, zato što su navježbani da pišu kvalitetne tekstove i onda se bacili u pisanje knjiga i zaradili puste pare. A ovdje, kod nas, uvijek nekako zlo, uvijek nekakva septička jama. Da se mi razumijemo, nije taj acin dupe u vlakač išta gori od ovih naših koji su stvorili histeriju od toga što je on slobinu knjigu ostavio na grobu. Kakva histerija? Uzmeš tu knjigu, baciš ju u smeće i laku noć. Jer ko je slobo? Najbjedniji ratni zločinac i tragedija je što je umro od srčanog udara u Hagu prije nego što su ga osudili, pa da ima i presudu da je ratni zločinac, ovako ispada da nije jer nije osuđen. Ali koje, je, molim vas, lijepo slobo i tko je uopće nekakav kretenčić, novinarski, srpski, koji 30 godina nakon smrti slobe sad kao nešto njega slavi. Ja mogu samo reći jednu stvar, ostavite nas na miru i vi Srbendare, i vi eh, Hrvatne, ostavite nas na miru, prestanite od potpuno beznačajnih stvari, od nekakve imbecilne gluposti i neke knjige koje je neko ostavio na grobu praviti javnu predstavu, objavljivati silne tekstove, pa ovo, pa ono, pa jel to ne znam kako kazneno dijelo? Naravno da nije kazneno dijelo, u ostalom kaže Dragojevićeva žena, ljudi koji obožavaju Olivera, pa ostavljaju na njegovom grobu razne stvari, nekakve pjesmice, pa opisuju kako su se udali, oženili, jer su plesali na nekakvu njegovu pjesmu prije 500 godina, i još uvijek žive ujerenju da je Oliver živi, oni mu se povjeravaju i ostavljaju, kaže, i svoje fotke i nekakve uspomene. Je, ljudi su takvi i neka, Oliver je bio netko koji je njima davao radost u životu. A ovo tu, nekakav, što ono, je neku knjigu ostavio, pa to je bijednik, ono, ja sam novinar bio nekad kad su mi dali da radim. Pa ja se ne bi ponižavao ni najmanje niti uvlačio ikome. Koji Aca Vučić? Pa taj Aca Vučić izgleda ko spadalo, ne? E, ovi naši koji kakvi, pa nemaju ni dana radnog staža. To su sve likovi bezveznjaci, ti bi plakali na ulici gladni da ih neko potjera sa tih funkcija kojih su se domogli i ne žele s njih otići. Prema tome, ljudi moji, ajmo se mi pozabaviti ekonomijom, Ajmo se mi baviti time kako ćemo vratiti 450 tisuća ljudi koji su otišli i vjerojatno zauvijek otišli. Nima nas 3 milijuna i 800 od toga trećina gladuje. Koji sloba, koje gluposti, koje bljuvotine. Pa dajte ljudi, ajde da prvi puta u životu pokažemo malo imi dostojanstva kao neki drugi narodi. Kriza je, rat je, nema plina, nema nafte, nema ovoga, nema onoga. Ajmo se malo tim pozabaviti, ajmo malo o tome pričati. A ovo. Ovo. Još samo da mi objave koje, koje boje gaće jutros obula maja šuput i to je nivo hrvatskog novinarstva.